Nastavljamo, dragi gledalci, naše svečano izdanje Sunčanog jutra posvećeno danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Najveći dragulji Bosne i Hercegovine su upravo njeni narodi, posebno oni pojedinci koji cjeloživotno njeguju to domoljublje i možda baš zato ih prepoznaju u narodu, jer istinski vole Bosne i Hercegovine i to uvijek rado ističu. Počasni predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak Franje Topić i gosti Sunčanog jutra. Dobro jutro, hvala na dolasku i sretan vam dan nezavisnosti. Dobro jutro, hvala na pozivu, hvala lijepo za čestitke i vas, ja svima čestitam dan neovisnosti. Prisjećamo se evo dešavanje od prije 30 godina. Kakve su vaše asocijacije na taj 1. mart? Pa uvijek kad se čovjek sjeća, čovjek je bitno. Čovjek sjećanja, bit će sjećanja, bez toga nije pravi čovjek, pamćenja. Dakle, inače ne bi bilo povijesti, ne bi bilo uopće znanosti, dakle ne bi bilo prave civilizacije. A također čovjek proživljava sve to na određeni način. Znate, tu atmosferu ko sad sam ovih dana malo listajući u arhivu, također pronašao i moje priopćenje. Dakle, uoči referenduma, dan uoči, tako, jel, dakle, kad to su bila vremena iščekivanja, nepoznanice, tako, jel, bile neke te tenzije, znamo već koji nisu htjeli izići, neke stranke su odbile, srpske, dakle, tako, ali eto, izišlo je i bilo je uspješno, dakle, znate, kad govori čovjek o tome, mi nismo imali dilema, sad ću reći kao crkva, jel, kao svećeni teolog, svi biskupi i Sarajevski, Rinko Puć, Mostarski, Pavo Žanđić, bio tada Banjaluški Franjo Komarec, provincijali Fra Petar Anđelović i Mostarski Fra Drago Toj su bili, jednodušno smo bili za to da glasamo za referendum. Znate, nema idealnih rješenja, ali u datim okolnostima tadašnjim, ja mislim da je to bilo ipak puno bolje rješenje nego da ostanemo u nekoj toj krnjoj Jugoslaviji, su već Slovenija, Hrvatska se odlučile da iziđu, tako da je, mislim da je to promalo i danas, ja mislim jednako, inače mislim o svim, evo ima knjiga ovdje, dakle mislim o svim bitnim stvarima jednako od 90. do danas. Imate li neke posebne uspomene na taj 1. mart? Gdje vas je zatekao referendum, samo glasanje? Pa u Sarajevu ovdje išao sam na moju općinu, tamo stari grad, tamo gdje je bilo predviđeno i tako, jel, to sam, to je bilo, uvijek je glasanje, svečani čin i inače, ove sad poruka svima koji i ne glasa, oni odlučuju, znate, to često ljudi kažu, ja neću glasa, što znači jedan glas manje više, ne, sve je po jedan glas, znate, tako da, dakle, svačiji glas je bitan i to je inače se borilo se stoljećima za pravo na glasanje i onda sad ljudi mnogi neće da glasaju, mislim da je to vrlo važna institut u demokraciji u općem društvenom životu. Da je pogrešno, dakle, ne glasati. Nadamo. Kad govorite, evo sad ste spomenuli i Napredak i neke druge hrvatske organizacije, tada su zapravo pozvale stanovništvo da glasaju za nezavisnu Bosnu i Hercegovini. Sa ove tačke stanovišta to nekako djeluje hrabro, a da li je u to vrijeme to tako izgledalo ili je to bio jedan normalan civilizacijski proces? Pa dobro, je bilo i tada, kao što u Bosni i Hercegovini uvijek su neke napetosti, na to ovdje je kriza stalna. Dakle, tako i tada je bilo, već smo rekli, dakle, srpske stranke su odbijale. Dakle, to je razumljivo da su oni željeli ostati u Jugoslaviji, jer je većina Srba, tako dalje, ali ja mislim da ću i to i za Srbi danas. Evo, reću jednu tezu koja, nažalost, ovdje se često priča se o politici, previše li mi ćemo sada, ali dobro, ovo je i politički čin. Dakle, da Srbi iz BiH imaju više vlasti sada u BiH nego što bi imali da su u Srbiji. Podjednako nije isto i za hrvatske stranke to vrijedi. Prema tome, nema idealnih rješenja, znate, i to, znate, ta teza da hoće, ne znam, svi Srbi, to inače se išlo s tom tezom, živjeti u jednoj zemlji, znate, pa ima u Australiji Srba, ima u Kanadi i tako dalje. Znate, Mađara je, primjer, možda najbolji nama, dosta blizak, pa se 2 milijuna Mađara je u Rumunjskoj. Bilo je 400.000 u Jugoslaviji išlo. Dakle, u Slovačkoj je 600.000, pa šta sad znate? Nemoguće. Nema u Evropi zemlje koja nema sporne granice. To je tako normalno, život je tako puno dinamičan, jeli, i puno veće nego što su nekakva pravila, geometrija i tako dalje. Imate Italiju koja ima jednu austrijsku, jednu francusku regiju, jel tako, prema tome, da ne govorimo Njemačkoj, Francuskoj, Alsace, Lotaringija, prema tome uvijek je, dakle, i ono što je bilo još značajno i za nas, dakle, da je Evropska, tada, kako se zvala Evropska zajednica, odlučila i Batinterova komisija, da su granice bivših republika nove državne granice, dakle. Uvijek pozivate na to jedinstvo, na tu nezavisnost, na taj suživot. Koliko je zapravo to teško vama? To je vaša
misija u Bosni i Hercegovini? Baš zato, kao što sam rekla na početku, ljudi vole. Pa dobro, ja mislim inače kad to govorite, pisao sam i te kolumne često na konkretne povode, događaje, osvrte i tako dalje. Znate, čovjek nema pravo biti suzdržan. Citirati zadnje vrijeme, i to mi je tada bilo. Znate, imate situacije, ne možete šutiti nekada, je to najlakše. Nije lako govoriti, znate, nije lako se izložiti da ste u javnosti i naravno bi spremni različita tumačenja. Ali ja mislim da Bosna i Hercegovina je, može biti, da može postati, ako nije moguća multietnička Bosna i Hercegovina, nije Europa na određeni način, nije potpuno ista stvar, jer svaka usporedba, kako se kaže, šepa. Dakle, ja mislim da Bosna i Hercegovina ima poslanje, misiju, dakle, za ekumenizam, za dijalog, jer smo naprosto tako ovdje, jer pravoslavni muslimani, katolici i tako dalje. Ja mislim da je i Papa Ivan Pavao II, koji je podržavao priznao odmah Bosnu i Hercegovinu, poslao nuncija, što je za Vatikan rijetko, da tako brzo se radi. Dakle, shvatio važnost ovoga, govorio preko 200 puta. I Vatikan podržava od početka do danas, dakle, Bosnu i Hercegovinu, ovakva kakva jest, ponavljam. Dakle, zato je važno, i znate što je još bitno, da promoviramo dobro, znate, ekumenizam, dijalog su promoviranje dobra, su života, razumijevanja. Pa nisam ja manje sad da budem, ja ne znam, katolik, Hrvat, sve ono što je dio moga identiteta, time što sam dobro sa Srbima, pravoslavnima, Bošnjacima, muslimanima i bilo s kime. Ja imam pravi prijatelja, Austrijana, Italijana, Njemaca. Zamislio sam da ne mogu imati Bošnjaka ili Srbina za prijatelja. To se jednom u Beogradu prije par godina rekao, tamo bili pravoslavni popovi, išli smo tadašnjim patrijarhom. Pa mislim, nećete biti manje ništa Srbini, pravoslavni, sve drugo što jeste. Dakle, ako ste drugima dobro, ako vodite dijalog, razgovor, ovo sam čovjek je po naravi bit će dijaloga. Dijalog znači je razgovor. Dakle, kažu stručnjaci da dijete ne bi progovorilo da nema oko osobe, prije svega roditelja, majke, dakle, roditelja i ostalo, da ne bi uopće progovorilo, iako ima, dakle, mogućnost govora. Znači, trebamo jedni drugima. Trebamo jedni. Pa ne može se nas. Čovjek se sam je, ja ću reći sada jednu pomoć, heretično, pa ne bi ni u raju volio biti sam, znate šta ćete. I s druge strane ima jedna što je sada, jel, za mene, ono opće misao, Papje Franje koju ponavlja stalo i napisao veliko pismo, encikliku, svi smo mi braća i sese, fratelli tutti. Dakle, svi smo mi. Onaj koji je vjernik, dakle, za nas je dogma da je Bog stvorio svakoga čovjeka, to je prva točka, i zadnja točka, i to je temelj svakog dijaloga i ekumenizma, dakle, da Bog hoće da se svi ljudi spase. I svaki čovjek, svaki, naravno, ovdje podrazumijemo i ženu, jel, dakle, naravno, čovjek je generičko biće. Prema tome, a ostalo je onda, jeli, su razvrstavanja, da tako kažem, više renlog, kao što je na livadi, jeli, puno cvijeća, različno, inače, bilo monotona, tako i ovdje bi bilo monotona. Ja kažem, u Bosni i Hercegovini, naravno, nikada nije dosadno. Jučer sam rekao ovom evropskom, jeli, predstavniku, ambasadu, satvoru, kako je u Bosni i Hercegovini, nikad nije dosadno. Ovdje ne može biti dosadno. Tako, to, naravno, nama još politika i mediji, pa to dodatno, malo i nekada i previše, jeli, čine nedosadnim. Da, kako danas vidite Bosnu i Hercegovini? Da li današnja Bosna i Hercegovina i koliko zapravo ona država iz referendumskog pitanja suverena, nezavisna zemlja svih ravnopravnih građana. I evo, da se osvrnemo na ono što je danas i na ono što je nekad bilo, taj hrvatski korpus danas ne zastupa baš stav takav da trebamo zapravo svi ostati zajedno i teritorijalno, a i nacionalno. Znate šta je, ovdje inače ljudi nisu ni svjest toga često. Dakle, uglavnom sve gledaju stvari kroz vlast. Stranke, to, i to se preko medija prenosi na ljude. Znači, za većinu ljudi to uopće nije značajno. Biću vrlo, ne znam, u nekoj općini, sad ne govorim ime, koga briga običnog čovjeka koji je stranke na vlasti, način, ništa njemu jednako, koji vama doći na posao, raditi, pripremiti se, ne znam, upali tamo sve jedno kafanu, restoran, bilo šta, tvornicu, bilo kako, dakle, mora se raditi. Dakle, njemu je sasvim sporedno koje je stranke, to ljude većinu ne zanima. Ali eto, ovdje je to ispolitizirano, ali jesu, znate, šta ima još želio bi reći i upozoriti ljude koji nisu, mnogi nisu svjesni. Nažalost, kod nekih se stvara mržnja. Znate zašto? Ovdje stranke nacionalne, spomenuli ste, jer sve jedno, uglavnom, jel, nacionalne koje su na vlasti, jel, i njihova se svađa prenosi na narode. Često ljudi identificiraju
stranku s nadom. To nije dobro i molim ljude da identificiraju, nije sve jedno koja, ni HDZ, nisu svi Hrvati, ni SDA, ne znam ja glavna, nisu to svi Bošnjaci, ni Bošnjački nadom, ni su SNSD, svi Srbi. Dakle, prema tome, zato je vrlo važna šteta, je, znate, jer to ulazi kod ljudi. Imamo ako pogledate ove komentare nekada na sajtovima, to ima vrlo, vrlo ružni komentara. Naravno, već jedna stvar koja je važna uopće za život, znate, zlo ide puno lakše nego dobro, znate. Zlo ide samo od sebe, možete čovjeka čak i od 10 cm ubiti. A ajte ga, rodite ga, odgojite ga, školujte ga i tako dalje, znate. To je već malo teže. Vaša poruka negdje, kako sam shvatila, vratimo se običnom narodu, među obični narod, i stvari zapravo nisu takve kao što izgledaju u barom svijetu politike. Da, većina ljudi su za dobro i želio bi da ljudi čine dobro. Mislim da je to vrlo važno, da nije radi seće, da se misli dobro, da se čini dobro i da se širi dobro, znate. To mislim da je vrlo važno. To je negdje najbolja poruka. Pa je. Kad govorimo o danu nezavisnosti, vi ste se u vremenu pandemije bavili domovinom, Bosnom i Hercegovinom. Pa jesam. Evo i ova knjiga je izišla, bila je promocija ovdje u Sarajevu, u Novom Travniku, sad će biti Vitezi Travnik, u Zagreb i tako dalje. Pa jesam, znate, ja sam jedan od ljudi koji voli raditi. Znate, ja kažem svojim radnicima nekada, sad sam se povukao, sam jesam predsjednika Napretka, kažem, vi imate peh sa šefom. Većina ljudi ne voli raditi, ja volim raditi, imam nešto čipova i to je loša kombinacija za radnika. Ali mislim da bez rada nema ništa, znate. I ovdje se može puno napraviti, pokazuju mnoge firme ovdje, znate, ajde da kažem nekoliko podatak, mislim da je to dobro da se govorim, ako smijem još, ako imam vremena. Dakle, često se ovdje govori da je sve loše, znate, kad pogledate, naprosto nije tako. Mi imamo vanjski dug 5,5 milijardi eura, a recimo Slovenija mala ima 40 milijardi. Mi imamo štednje sad privatne iz 14,5 milijardi, dakle, bruto društveni proizvod je bio 2002. 5 milijardi, još nešto malo više, dakle sad je 34 milijarde. Dakle, imamo stanova, znate koliko to je frapantan podatak, stanova više 385 tisuća nego domaćinstva. Znate, Njemačka ima samo 52% u vlasništvu stanova i kuće. Naravno, time ne kažem da bolje živimo nego Njemačka, ali hoću reći da ima puno pozitivnih, ima puno novih radnih mjesta, znate. Tako, a to ljudi često vole negativne vijesti, mnogi vole, pa znate, da ispadaju ovdje i tako se stvara mnijenje, ako ja smijem sugerirati vama i svima, dakle, da se iznose dobre vijesti, da ne zataškavamo loše vijesti. Dobra poruka za kraj razgovora, da se vratimo na ono dobro što je u biti i nekako iskonsko za svakog čovjeka. Hvala vam lijepo za dolazak u Sunčano jutro. Ako smijem još izraziti solidarnost sa Ukrajinom, mislim, ovo je strašno što se događa i želim svaku solidarnost sa radom koji pati, koji gine, jer ovi političari, oni uglavnom ne ginu, jesti nije ni njima lako, je ne bi ja bio na mjestu po savjesti, za odgovornost, povijesno, ali eto tako, ali eto, pozivam da doniramo sve ono što možemo o sebe, dakle, tako i oni koji se Bogu mole, da se Bogu mole. Svi Bosanci, definitivno, i Hercegovci širom naše zemlje i dijaspore se osjećaju sa narodom Ukrajine i upravo zbog tog iskustva, evo u danu kad obilježavamo tu nezavisnost, imamo napad jedne vele sile na jednu nezavisnu zemlju kao što je Ukrajina. Hvala lijepo još jednom što ste uveličali ovo svečano izdanje Sunčanog jutra. Hvala i vama.